Svi ti sportovi koji nisu meni bili dostupni, kroz djetinjstvo su mi bili privlačni. I bejsbol, i hokej mi nije bio na Rabu dostupan i svi ti kao egzotični sportovi. Ne znam kako bi to točno opisao, ali taj sport mi je atraktivan. Evo, recimo da bi to bila riječ koja prva opiše kako ja osjećam taj sport. Atraktivan, adrenalinski, sama činjenica koliko se to sve brzo odvija. Fudbal je ništa drugo nego rat, nego adrenalina, nego prijateljstvo, nego čast, trud, znoj, krv, ali sve je izmiksano uz dobru dozu zabave. Potrebna je iznimna snaga, potrebna je brzina, vještina izvođenja raznih pokreta, akcija, a opet s druge strane to je mentalna igra, to je šah između trenera, brojne su taktike, situacijske i detaljne. Rat na terenu, šah na klupi, jel? U nogometu može neko probiti sam loptu, nositi od jednog kraja do drugoga i dati gol. Isto tako u košarci može neko driblati teren i zabiti koš, zakucati ili bilo šta. U američkom nogometu ne može niko to napraviti sam, zbog toga što taj čovjek koji uhvati loptu ili koji vraća loptu ili koji baca loptu treba pomoć ovih drugi da bi se to uopće ostvarilo. Jel? Tako da niko ne može sam probiti liniju zbog toga što ovi blokiraju za njega, a ovi igraju obranu za ovoga, a ovi blokiraju za ovoga, tako da jednostavno neki takvi individualni poteza nije moguće. Za jednu poziciju ti treba izraziti brzanci, za drugu ti trebaju brži, ne toliko brzi, ali jaki koji će rušiti, pa ti trebaju ovi koji će probijati, pa ti treba linija, stvarno jaki, veliki ljudi koji ne trebaju biti toliko brzi, ali moraju biti eksplozivni i jaki koji će ti raskrčiti. Tako da je svaki segment igre zahtijeva pojedinog čovjeka koji je najsposobniji za to. Imaš čovjeka od 60 kg do čovjeka od 140 kg. Tu sad mi možemo govoriti o fizičkim predispozicijama. Ali ti ako si dovoljno lud i ako sa srcem, evo ti to želiš, ti možeš srušiti čovjeka od 140 kg. Baciš mu se pod noge da se popiknut će se prek tebe. Okay, guys. Čim je entuzijazam uključen, znači da je pameti i ludosti bilo podjednako. Dovesti sport koji u Hrvatskoj, tad smo tako mislili, nije gledalo 200 ljudi, dovesti ga u Hrvatsku, to ako dosta blesavo izgleda. I pogotovo zamišljati da će od toga nešto biti. Masu puta se dogodilo da dođeš na razgovor, da pričaš i on kaže, to je ragbi. Ne, nije ragbi, onda je sad objašnjavanje. Kakva je to? Onda meni najdraže pitanje na svijetu, kakva je razlika između ragbija i američkog nogometa? Ista kao i između vaterpola i rukometa, igra se rukom, recimo u ovom slučaju. Svi ostali briju nekako, misle da je ovo, da je američki nogomet ovo ili ono, da je to sama snaga, drugi opet misle da je to sama brzina, jedni misle da tu nema opšte inteligencije, da samo trebaju biti jaki i udarat se jako.
neki opet, tako svako reagira drugčije. Većina ozljeda koje mi imamo nisu od fizičkog kontakta. 90% ozljeda koje mi imamo su od stajanja krivog, od promjene smjera, od uvjeta, znači u principu kojima treniramo. Treniramo na neravnim livadama, u uvjetima koji nisu baš potpuno sportski za ovakvu vrstu sporta koja zahtjeva jako puno promjena smjerova i brzih kretanja, tako da jako malo imamo ozljeda koji su nastali znači kao direktna posljedica fizičkog kontakta. Kad krenu igrači jedni na druge i tu ima užasno puno agresije, puno agresije koje je teško kontrolirati. Međutim, u niti jednom trenutku svih tih utakmica koje sam pratio tu nije bilo niti jedne čarke, čak niti jedne situacije u kojem bi se igrači bili jednom drugom unijeli u, ajmo reći, u facu, u kacigu. Oh, that was beautiful. That was fucking beautiful. Just like a wall. Red 42! Red 42! Stand hot! Guys! He's going right by you. Why don't you fucking block him? Yeah. Evo viš, u akciji to izgledalo prvi godinu dana našeg postojanja. Skupi se 2, 3 do 4 čovjeka i onda razmišljaju hoćemo otići tamo u pizzeriju nešto popiti ili ćemo se ipak skinuti i trenirati. Tu ti je s ove strane jedna breza, jako dobra breza gdje smo mi vješali svoje stvari i tako, predsjednička torba bila tamo i jedan panj pored nje gdje ko je bio najbrži taj je imao privilegiju sjesti na taj panj i skiniti se. Mi smo u principu jedna ovako smiješna atrakcija bili to prvo vrijeme. Ljudi u startu su nas gledali čudno zato što mi nismo imali opremu, a nešto smo pokušavali. Nabacivali smo se loptom u principu i pokušavali, još Valerio je onda pokušavao nas nešto i naučiti. Što je ovako dosta jedan dobar poduhvat bio. Na drugom treningu je došao jedan bivši ragbijaš koji je i danas sa nama, to je Vedran, Blitz ga zovemo, koji je recimo touchdown postizavao tako kao što ragbijaši postizavaju, znači baci se na zemlju i spusti loptu dole. I to je s tolikom požrtvovnošću radio da je to stvarno bilo tako ljubko za vidjeti, tako ja sam mu rekao super si to napravio, ali nije potrebno, dovoljno samo da loptu uneseš u touchdown. Dok smo mi nas par uporni tu dolazili, ovdje na ovoj livadi je sigurno jedno 50 ljudi prošlo u tih prvih godinu dana. Dođu, super američki nogomet, sad ću ja to, dođe, vidi jedanput, dvaput i onda zbriši. U tim trenucima kada se mislilo da to neće uspjeti opstati, kada su ljudi počeli se već rasipati zbog toga što nije bilo opreme, kada još uvijek nije bila ona kritična stalna baza ljudi, Valerio je bio dosta stabilan zajedno sa Denisom da nas održi na okupu. Down, sit, hut. Sit, hut. Oh, look. Sit, hut. Red, U trenutku kad je došla oprema poslije, ali to su već neki daljnji koraci, onda se je znalo dogoditi da na Jarunu, da se dogodi da je recimo 15, 20 ili 50 ljudi stoji sa strane, otprilike nam se smije zato što se mi udaramo u opremama, mislim da smo im bili više egzotični nego zanimljivi.
Ti za 3 godine će ti ta biti mala. Ne uža, ova ti je velika, stari. To kad staviš padne ti kao... A ova mi padne, da, ova do, ne smije poslije. Oprema košta između 200 i 300 eura, ovisi o kvaliteti opreme koja se uzima, naravno da se može uzeti za 1000 eura, to je ona vrhunska oprema s kakvom igraju u Americi, ali govorimo o opremi, ovom početnom, znači starter kitu s kojim mi krećemo ovdje u Hrvatskoj, kreće se između 200 i 300 eura, uključuje znači ove glavne zaštitne dijelove koji su nužni, bez kojih se ne može početi utakmica, to su kaciga, to su štitnici za ramena, to su štitnici za bokove, za kukove, to su štitnici za koljena, hlače i takve nekakve stvari, dok postoji dodatna oprema koju morate imati ako želite igrati, to su kopačke, bez nekih kopački se ne može igrati i postoji neka oprema koja vam može poslužiti poput rukavica, ali nije nužna. A šta ti ostalo s ovo moraš skuhati. Znaš? Da. Najviše pola minute u vodu i onda staviš u čubu i stisneš. Ali nemoj previše prokuhati, jer će ti se onda istopiti. A neki ti to ne kuhaju. Cijela ova priča oko nas i oko fudbala u Hrvatskoj općenito ti prati jedna priča gdje su dvije velike razlike u nivoima. Dakle, jedno je što ti vidiš u Americi i drugo je što ćeš vidjeti u Europi. Jedno je ono što vidiš na televiziji, drugo je ono što ćeš ti vidjeti na terenu. Prema tome, to uopće nije isto. Ljudi su se susreli sa tim sportom na televiziji i vidjeli su neke fenomenalne stvari. Puno novaca, puno glamura, puno gledatelja i onda kad dođu na trening vide da to nije baš tako. Slačimo se ispod jednog velikog drva. Koje je vrste drva, nemam pojma, preljepo je, ali se slačimo ispod drva, znači psi pišaju i sve ostalo rade oko nas, znači na metar i pol od nas. Ljudi nas gledaju dok se slačimo, znači čovjek se ne može ni skinuti, ni presvući si gaće, ni ništa, znači moraš ići praktički mokra doma. Nema se reflektora, nema se slačionica. Jedanput tjedno je na Prečkom gdje ima slačionica, ali isto nema reflektora, tako da trening mora početi u 5. Gdje ne mogu doći svi ljudi jer rade, studiraju i tako to. Tako da to su poprilično teški uvjeti za jedan sport. Ovo je najobičnija livada na Jarunu, ovdje tu smo došli s obzirom da prije 6 mjeseci smo ostali u jednom trenutku bez novca da plaćamo, do tad smo plaćali na Prečkom termin treninga, međutim ostali smo bez novca. Ostali smo bez novca, oni su nam isto tako nisu mogli omogućiti da treniramo svaku subotu kako smo mi htjeli s obzirom da igraju subotom prijateljske utakmice, prvenstvene utakmice, tako da smo morali naći bilo koju slobodnu besplatnu livadu. Nakon 2-3 pokušaja našli smo ovo tu. Uopće nije zadovoljavajuće rješenje, puna je grba, puna je rupa, dosta se ozljeđujemo ovdje tu, psi ostavljaju svoje tragove posvuda, ne kosi se redovito, ali nažalost zbog financijskih uvjeta ne možemo si priuštiti trenutno ništa bolje, a isto tako ni nemamo ništa svoje. Tako da smo prinuđeni trenirati tamo gdje je besplatno, gdje nas ništa ne košta, a tu u ovom trenutku, a tu livada.
I neka ih boli. Neka im nije ugodno kad si popiju pivu poslije utakmice, neka ih fakat boli. Nema se više puno mogućnosti, dečki. To nam je 6. utakmica. Vrijeme da se probudite. To nije neki dečački šport, ono. It's a contact game. I počnite konačno počnite da ih razbijate po terenu. Cover! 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 Rekao sam vam na početku da neću nikog tražiti ovdje. Ajde! Ajde! Outside Morić! Morić, outside! God damn it! Outside Morić! Morić, outside! Ko te to uči? Outside! Outside contain! Outside contain! Outside contain! Don't get up. Dok vidimo nakon medicine kuž nije sloucher nekako. Tako da trebamo paziti na to. Treba pomoć. Ona je bilo na onom ranu je bilo odlično blokiranje. I ona je pass block. Odlično. Samo nastavimo tako. Come on, guys! Can you fucking... Sevkaš se i to je to. Nemoj šetat okolo gore. Ti nemaš pravo to raditi. Pa ti pratiš uopće šta mi radimo na ovom klubu. Daj prati malo. Good fucking job. Come on, Kokari, smart now. Good job, guys. Fucking good job. Kao sam rekao prije utakmice. Zajedno možemo svašta napraviti. Svašta možemo napraviti. Samo si to trebamo uvući u glavu. To si trebamo uvući u glavu. Pojedinačno smo za kurac, koji svi. A zajedno vidjeli ste šta možemo napraviti. Iskustvo nam ide samo sve više i više. Jedan, dva, tri, 6. 1, 2, 3, 7. 1, 2, 3, 8. 1, 2, 3, 9. 1, 2, 3, 10. Let's go, let's go, let's go, let's go! Down, stay, hut. Znači, prestanemo s glupostima. Jer smo na istim klubu ovdje. Vi će vas u subotu sljedeću kojeg ćete udariti. Pizdu materno. Sada sebe udaramo ovdje i pokušamo ozlijediti. A što ih govori? Ej, kad ja sedem šutimo. Ako ne možete podnijeti da neko viče na vas, odmah ste emocionalno nekim breakdownu, ajte doma i premajte ručak s mamom. Mislim, to je smiješno, ali ja vam govorim, kuć, više uopće sljedeće godine neću trpiti nikakvi penzi izgovora. Istina, kad vrijeme dođe utakmice, ovaj me ovdje povukao, ovaj me za vrat. Slušam vas, svaki utakmice. Uvijek neko ima nešto za srat, a kad dođemo na teren pokušavamo sebe ubiti. Umjesto da radimo pravilno kako coach objašnjava. Mislim da je nemoguće da jedan trener radi sa 50 ili 60 ljudi, pogotovo u ovakvom sportu. Ne da mislim, nego sam uvjeren da je nemoguće.
na kvalitetan način. Oni su popunili te rupe koje su nedostajale, njihovo iskustvo je dalo opet jednu drugu dimenziju. Počnite shvaćati ovo ozbiljno. Idemo u teretanu, idemo u vježbanje, nećemo. Ako ćemo gubiti, nećemo dobivati batina, to sam rekao već 100 puta, tako. To su dvije različite stvari. Onaj koji misli da će dobiti batina na ovoj igri, taj nije ni za ovu igru. Mi možemo izgubiti, može svako izgubiti. Ali batina nećemo dobivati od nikoga. Ja i supruga smo bili u šetnji na Jarunu i sam vidio da neki ljudi u opremi američkog nogometa treniraju i to mi je bilo jako smiješno, mislim da sam to čak pratio jedno pol sata. Bilo mi je smiješno to što vidim da sam primijetio neke stvari da rade pretehnički, kao da su to vidjeli na televiziji i sad oni pokušavaju od toga nešto napraviti, učiti ili razviti. To mi je bilo smiješno pa sam mislio to sigurno ne vodi nikamo. Ti trebaš biti brži. Ti trebaš biti brži nego ovaj čovjek. Ti trebaš biti brži, inače je presporo. Baba prošla s kolačima. Ide az tu, ajde az. Znači ja sam offensive lineman, idem tu, ja sam već njega zatvorio. A zato trebamo biti brži. Dobar offensive lineman te zatvorio u roku od 2 koraka. U principu oni su nas naučili skoro sve što znamo. Ono što sam ja znao, to je bila samo teorija. Ja u praksi nisam znao ništa. Ja sam znao samo onako kako to izgleda na televiziji. U principu njih trojica su me naučili gomilu stvari. Napredak je više od 100%. Ja. Znači, kad sam došao nisam imao pojma ni o čemu. Do sada radim na terenu neke stvari o kojima ni ne razmišljam. Koje sigurno nisam znao kad sam došao. What you guys are doing is you're running 45 degrees. You're doing this. Oh. That's not what I want. I want you to go exactly 90 degrees. 90 degrees. Right? Football is a completely unnatural way of moving, of interacting with other players, hitting, tackling. Those are completely unnatural things, and the way football's evolved, even the way you move is unnatural. So in essence, we have to start from the beginning, teaching players how to move correctly for football, because it's not the same as for any other sport, and it's quite frankly takes a while to learn how to move. Okay, teaching my wide receivers to catch with their hands. You would assume that that's what the hands do. You catch balls in basketball, you catch the ball with your hands, right? But in football, for some reason, the first instinct is to, instead of catching it with your hands, to kind of let it drop on your arms, and that is completely wrong, and even after a year, a lot of my receivers are still doing that, You constantly have to tell them, catch with your hands, catch with your hands, catch with your hands, So that's one thing, I mean, this is something that you learn in the United States as a small child, because you play, with your friends tackle football, and you learn all these things, how to catch, how to move, how to cut, how to fake out people. Like in America, it takes 6 years of intense practice to learn sort of how to play the football game, And that's with much better coaching, I have to say. I mean, we're not the best coaches, plus we're only 2 coaches, so it's very hard for us to watch everybody and to practice with each group every practice, We have to kind of share the time between the offense line, the wide receivers, the running backs, the defense backs, the linebackers, the defense line. These are basically 6 groups on a football team, which in the United States all have individual coaches. Hut! Hut! Wide base! Hut! Hut! Raspadaju mi se šuze. Ja sam prvo lupio ovu i išao na ovoga. Ideš gore na linebackera, prvo koji slobodno, jel? Dobro, znači neko može, ne. Ako znaš di akcija ide, ako ide s lijeve strane, ideš prvo na prvog linebackera, pokušaš presjesti onoga na backside. Dobro. Nemoj uopće udarati, jer ne možeš, tamo ti kaljuš na onoj strani. Znači ovo što Skela uvijek meni govori. Ideš ovo, prvi korak ti je nazad i ovo. Tu, na pesu. Na pesu se samo uz katića postavi, znači kad je tu katić, korak jedan napred i ovim se zarotira. I tu ti je katić guzicom, tu okrenut. I to je to. Niš drugo više nemaš.
Sam rekao, trebamo ovim ljudima pokazati ako ćemo igrati kod njih, ko im dolazi sljedeće godine. Sad treba biti još veći pritisak. Hoću da vidim 100% učinak od sviju. Nemamo šta, ovo nam zemlje tekmo. Nemamo šta se čuvati za sutra, za trening, za preksutra, za sljedeći tjedan. Znači sada sve ili ništa. Tako samo. Guys, end of the season. Good job. Šta sad nisam mogao ništa? Ne, u redu. Kužiš, ja trebao dati nekom i lik se zatrči kad ja kažem set i lik uđe onaj kaj se zove gdje ne smije biti ono zona ona, zoom i ja kažem hat i lik ono ove tu se razdvoje, šta ću ja ništa, ono primim loptu nekak svaki slučaj. A to da si meni dao taža onda na malo pitu, nikog svijestane. What was it actually that happened when Juby had the ball? He had a first down and suddenly I see somewhere back. He was surprised. It wasn't his ball. Yeah. So then Barna was all the way back there, then he fumbled it and picked it back so up? Many wrong actions, man. You can't see because you're here. They got a six Yeah, no, or it's seven, very hard they to got see. a 6 or 7, 3 of his runs. It wasn't his run. Good job. Get tonight. You not fumble. For a second I thought you were going to go away. Nadam se da ste dali sve od sebe. Ne, niste imali šta do 4. mjeseca, nećemo imati šta igrati. Znači, nadam se da ste ostavili, da ste vi zadovoljni. Ja sam zadovoljan. Dok smo pobjedili, trebamo biti zadovoljni. Vidimo svi da imamo hrpu posla. To ćemo pričati o tome drugom. Ovako je samo odlična igra. Ono s čim sam ja zadovoljan i što je u stvari naša osnovna vrijednost, pa to su ovi ljudi u opremi koji uvijek iznova dolaze na trening, na ove rupe i među ovaj pseći izmet na Jarunu. To su ljudi koji bez obzira na te uvjete su stalno tu. To su neki ljudi koji nikad prije možda nisu ni pomislili da će se sportom baviti. Oni su sad tu na svakom treningu, oni i dolazit će i dalje. Bez obzira hoće njih biti sutra tu 15 ili će ih biti 55 i ti ljudi su naša prava vrijednost i ono nešto trajno što smo ostvarili. Što mene veseli svaki put kad pričam o američkom nogometu i na kraju krajeva i kad razmišljam o američkom nogometu je taj put koji smo prošli. Taj se put više nikad u Hrvatskoj neće vratiti definitivno. Vjerujem i nigdje nikome u Hrvatskoj. Zašto? Zato što već postoji jedna grupa ljudi koja zna kakve krive korake ne treba raditi. To je prva stvar. I druga stvar, ono što me strahovito veseli, to da vidim da američki nogomet u Hrvatskoj ide naprijed. I definitivno bit će ga dosta teško zaustaviti. Volio bi da se to dalje u pravom smjeru razvija i da se ne ostane na Zagreb Thunderu, nego da se američki nogomet proširi po Hrvatskoj, da svako dijete koje želi igrati američki nogomet da ima mogućnost, znači u svakom gradu, u svakom selu, da se počne baviti tim predivnim sportom. Ajmo na je! Ajmo! Ajmo!